Najbolje mjesto za sjedenje u školi je Svi znamo da ovi u zadnjoj klupi uvijek imaju nešto za popit, a u prvoj klupi su uvijek štreberi. Pa danas u tier listiću rangiramo pozicije sjedenja u učionici. Prvo na redu nam je naravno prva klupa i nevezano gdje tu sjediš, jesi odmah ispred profesora, sa strane, negdje uz prozor, to je apsolutni F tier, nema uopće govora, niko ne želi biti na udaru profesora, od toga bježite, osim ako se želite malo uvući profesoru za neku veću ocjenu. Druga klupa sredina, to je malo zeznuto, ako profesor sjedi ravno u sredini ispred nas, to možda i nije tako loše, tako da ja bi ovu poziciju stavio u A tier čisto zbog toga što imaš ove u prvoj klupi koji ti malo blokiraju pogled, možeš malo i pogledati sa strane nešto na mobitelu, možda apsolutni A tier. Druga klupa sa strane, bilo da si uz prozor ili uz zid, je po meni B tier, zato što točno kad povučeš onako dijagonalu od profesora, kad ga sasječeš, onda te vidi. I onda tu ne možeš ni prepisivati, ako nešto treba ne možeš ni pričati sa likom pored. Treća klupa sa strane, bilo prozor, bilo zid, apsolutni S